Samo mjesto. 2500 općina 3564. To je najveće. Međutim, i u županiji Tibeta je po broju stanovnika. A ne za se odbira je to? A gdje je ta? Aha, tamo je ovo. To je povijest Duše Karaševa. Prvi zapis je 1740. Da, jeste. Ja gledam 34. kad sam ja rođen. Nisam zapisao i to. Nisam našao. Nema 38 34. je već. Ne mora biti. 901. To je 908. 907. 27. 27. Sad da, tu smo negdje. 32. 35. Evo vidiš. Da ćete doći ovdje. Hvala lijepo. Primite jedan dan od nas iz Karaševca, od ovoga naroda, od kulture, doma i od cijelog naroda iz Karaševa. I da li budete ozdravljeni. Evo, ne može stati, ne može stati, ali ću ja pobiti. Može tako? Možete sve. Hvala lijepo. Evo, ljepotice. Ćemo nekoga naći. Evo ga, hvala dečki. Evo, izvolite ovdje. Najvažniji trenutak naše povijesti i smatramo ga kao nagradu i priznanje za upornost koju smo dokazali opstati nekada u teškim uvjetima na ovim mjestima 8 stoljeća. Očuvala nas je vjera u svemogućeg Boga i u svoj narod. Zato za ukazanu čast i za radost koju ste nam donijeli, želimo da u ime mještana općine Karaševo, u ime svih koji su ovdje okupljeni, da vam poželimo dobrodošlicu i neka svemogući Bog vam udijeli sreću, život i zdravlje, dugu, plodnu političku djelatnost za dobrobit naše lijepe Hrvatske i svih Hrvata. Molimo vas, osjećajte se kao svoj među svojima. A sad bi... prepustio riječ gospodinu Milji Radanu, predsjedniku i zastupniku zajedništva Hrvata u Rumunjskoj. Dragi predsjedniče, štovano izaslanstvo Republike Hrvatske, štovani župane, dragi moji Hrvati, svi krajeva što dođošte predsjednika pozdraviti, dragi karaševski Hrvati i karaševske općine. U ovakvom veličanstvenom povijesnom trenutku po našu zajednicu, teško je reći sve što je se osjeća. Ono što želim reći, htio bi da bude isto toliko veličanstveno i plemenito. Dopustite mi, dragi predsjedniče,
da vam poželim dobrodošlicu među naše bregove okićene bijelim kamenom. Dobro nam došli u mjesto po čijem su si imenu i Hrvati ovoga kraja nadjenuli sebi ime. Dobro nam došli u Karaševo među Karaševci. Ovdje vas pozdravljaju Hrvati iz Tamiškog područja, Rekašani i Kečani. Pozdravljaju vas Hrvati iz Tilora i Lupačkog područja, razočarani malo što u Lupaku, gdje je njihovo sjedište općine, nisu vas mogli duže pozdraviti. Pozdravljaju vas Karaševci iz Karaševske općine. Zato vas zajedništvo Hrvata iz Rumunjske posjećuje. Zahvaljujem se i rumunskim vlastima i rumunjskom narodu što nam dopušta da vas ovako dočekamo. Zajedništvo kao vid efikasne organiziranosti proniklo je 1991. godine. Ono solidne materijalne baze u tu svrhu. Dokaz toga je izgradnja središnjeg sjedišta, kojeg možete odavde samo pogledati i ono će nositi ime Hrvatski dom i s namjenom je da bude stalno žarište hrvatske kulture i hrvatskog identiteta preko medijskih sredstava. Završili i dali u pogon da nam budete gost, ali za duže i malo da imamo više slobodnog vremena da ostajete među nama. Naše nada, dragi predsjedniče, da ćete nam ponovno doći i pomoći nam u svim našim neuspjesima. Želim vam da uvedete Hrvatsku u Europsku uniju. Puno vam hvala na strpljenju, kako vama, tako i svim nazočnima. Ima riječ gospodin Enake Barbu, župan Karaseverinske županije. Excelența voastră, domnule președinte al Republicii Croația, excelențele voastre, domnilor, de caracter. Trebalo bi mi puno sati da bih nabrojio sve događaje života u kojima su Karaševci, kako ih se općenito naziva u ovom kraju, dokazali svoje karakterne osobine. Poate nicio acțiune umană nu pune mai bine în valoare omul cum o face munca. Možda nijedna ljudska akcija ne ističe čovjeka više kao što to čini rad. Efortul nostru comun în marile uzine reșițene ne-a unit și ne-a convins de necesitatea prieteniei și a colaborării. Naši zajednički napori u velikim tvornicama Rešice ujedinili su nas i uvjerili o potrebi za prijateljstvo. Iako mi imamo izreku koja glasi čovjek posvećuje mjesto, vjerujem da su tu izreku Rumunji izmislili i stvorili gledajući vaša sela. Gospodine predsjedniče, molimo vas ispunite ovaj svečani trenutak i molimo vas da nam se obratite.